pitao jednom tako jednoga vrli pitac neki. A kto je ta, šta je ta da prostiš, gdje li je ta, odakle je, kuda je ta Bosna, rekti? A zapitani odgovor njemu tad hitan dade, Bosna da prostiš, jedna zemlja imade, i posna, i bosa da prostiš, i hladna i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Dragi moji, dakle, evo nas u Snagovu, osnovna škola. Ovo je ovdje školsko dvorište gdje su naši donatori Lilies of Hope planirali da naprave dječju igraonu. Evo, dakle, ovako izgleda danas prije početka radova ovaj školski dio igrališta gdje se planira uraditi igraona za malu djecu. Dakle, ovdje se planiraju staviti tobogani, klackalice, ljuljaškice, a ovdje je planirano i sto sa stolicama, sa klupama, zato što djeca kada je proljeće, kada je hladnije, imaju nastavu u prirodi. Ovo je njihova priroda, to njihovo okruženje u kojim im je zaista prelijepo, tako da su planirani ovdje sto i stolice, odnosno sto i te klupe gdje će djeca moći da uživaju pod vedrim nebom i da uči. To je zaista nešto fantastično. Ovdje treba ograda da se promijeni. Evo sada vidimo da je tu ograda koja je oštećena, koja je neravna i da je to dosta u lošem stanju, a evo vidjet ćemo kako će to sve izgledati kada mi to uradimo i kada budemo imali dan otvaranja, a jedva čekamo da se to desi. Nakon dječje igraone dolazimo do ovog školskog dijela. Djeca u ovoj školi nemaju fiskulturnu salu, ili tako? Oni što bi trebali da rade evo ovdje na otvorenom. Ovo im je i igralište i fiskulturna sala. Evo i ovdje vidimo dosta da je propala i ograda, oštećena, nema je na nekim mjestima, jako je u lošem stanju, a djeca naravno ne mogu tu igrati, niti se družiti, niti imati časove fizičkog zbog neravnog terena i zbog toga što mogu da se spoteknu na ove neravnine i da padnu. Ovdje je također planirano da se ova površina poravna, da se urade obloge i da se ovo igralište dovede u stanje, u fazu gdje će djeca da se osjećaju lijepo i gdje će moći da obavljaju svoje fizičke aktivnosti, a bogami i rekreativne. Dakle, evo, ovo je unutrašnjost škole. Dakle, ova škola i djeca koja pohađaju ovu školu nemaju vode za piće, tako da, evo, trebaju da, ako žedne, naravno, znamo da djeca sa svojim aktivnostima trebaju više tečnosti, imaju ovaj aparat, ali nažalost često vode nema. Treba kupiti vodu, ali ako uradimo projekat da uradimo rezervoar za vodu i dovedemo vodu u školu, onda će djeca uvijek imati vodu da operu rukice, da se napiju i da imaju i te blagodeti koje su danas normalne, ali za ovu djecu ipak nisu. Evo dakle još jednom da pogledamo prije nego što počnu radovi kako izgleda ovo igralište sada. I naravno propratit ćemo to radovima dok se bude radilo, svakako ćemo snimiti neke detalje i napraviti jednu hronologiju svega ovoga kako je bilo i naravno kako je kada bude sve završeno. Ništa ljepše nego radosti naše djece, našeg je Vlada, a zaista djecu nije teško obradovati. Zamislite kada dobiju novo igralište i kada dobiju novu igraonu, odnosno igraonu koju nisu nikad imali, kakva će to radost biti i koliko će se djeca ovdje sakupljati i kakva će to biti druženja. Toga nam svakako u ovom vremenu najviše i nedostaje. Evo dakle, iz Snagova
Danas je zadnji dan mjeseca maja. Malo je sunce ugrijalo, inače ovih dana je bilo kiša. Evo, pokazala sam vam kako to izgleda danas i kako ovo sve oko škole dijeli. Ali, naravno, kroz ovu hronologiju i kroz sve ovo ćemo vas provesti onako na jedan lagan i lijep način da vidite kako je to išlo i naravno puno ima priprema što se ne vidi i tu je ono najviše utrošenog vremena, ali nije nam teško. Za našu djecu i za vas donatore nije nam teško niti problem da uradimo sve ovo kako bi vam pokazali i dokazali da su vaše donacije stigle na pravu adresu i naravno do naše djece. Evo nas dakle ponovo ovdje kod osnovne škole u Snagovu. Kao što znate, već radimo igralište za djecu. Evo nas danas na terenu da vidite kako to izgleda. Evo, asfalta više nema. Tu se radi podloga za obloge koje će da dođu i koje će da učine ovo igralište sasvim drugačijim i puno ljepšim. Radi se, dakle, tu radovi na ogradi su već prilično završeni. Evo, ova gore strana je završena, urađena. Promijenjene su te cijevi. Evo nas, dragi moji, dakle, nekoliko dana, 10-15 dana od početka radova. Ljeto je, ali je malo oblačno. Evo, ovdje se vide promjene, radovi, dakle, urađeni su ivičnjaci. Radi se polako priprema za podlogu. Biće tu još lijepih detalja, nećemo ih otkrivati. Naravno, to ćemo ostaviti za kraj kada budemo završili ovo igralište i kada ćete vidjeti kako ono istinski izgleda.
dakle kiša danas iznenada, tako da evo ovi radovi koje imamo u planu, evo igraona je stigla, trebala je biti danas postavljena, međutim zbog ovako jake kiše ne može se ništa raditi, tako da ćemo morati nešto malo i prolongirati za neki drugi dan, ali eto što možemo, to su neki rizici koji trebamo da budemo svjesni, da znamo da se može i to desiti. Hoće biti reflektor, naši svi to govori Goro. Biće reflektore, 2 reflektora na stadion. Baš to. Je li vam se sviđa? Moći ćete vi odrasti igrati lopti. Hoćemo svi. Dječica će imati svoj kutak ovdje, tako da će evo sad biti veće druženje, više raje. Pa hoće sigurno, jer eto, zadnji put kad nas je bilo, da kažem, znači to možda bilo pretprošle godine da skupi, da se igra baš. Jer ne ovako bude nas možda ni 10. A i opet sada? mi se igramo, zabavimo, ali sad vidit ćemo eto kad se zače ovo hoće dolaziti u duše. Biće mali, biće veliki. Koliko imaš ti godina? 17. Koji si razlik? Sad idem u drugi. Sad ideš u drugi srednje, jel? Evo ti nančar. A, super, super. Malo sam kasnije godinu, ali ne vezi. A, dobro je. Ništa. Vi će dolaziti tu da obilaze, da vide kako je, a ovi će doći da igraju fudbala. Ovi kad dođu da igraju, oni su nestrpljivo čekaju. Dobro, ako je tako, dobro je. Ja, oni čekaju to ko zapeta puška. Samo da uđu na stadion i da počnu igrati. Samo da uđu da igraju. Sinoć je bio ovdje vaše. Omladine i ovi, bili su do 12 sati. Gdje su dolazili? Ja su dolazili da obiđu, da vide, da vide kako će to izgledati kad se počnu igrati. Zadivu se svi. Pa su malo probali ono ovako, kako je trčati po ovom. Jesu, eto, bit će i kondicione, znači. Odlično. Da, evo sad još dok se iscrtaju ove linije, imamo tu još malo radova da bude baš ono perfektno završeno i sređeno, ali uglavnom ovo je već. Dobro, ja sam sinoć malo islikavao, ja sam to već na društvenim mrežama tamo ovima podijelio, znaš, svi viču super je, dobro je, joj, kako je, znaš, pošto u nedjelju mi dolazi ti brat, pa mi dolaze ovi iz Amerike, pa i ovi, znaš, imaju te djece i toga. Ja sam rekao da gdje će se igrati. Da, evo imat će sada prostora da se igraju baš i zanimljivo je. Zanimljivo je, za svakoga ima ponešto. Zanimljivo i moderno, sad je to moderno. Sad je to moderno i ovo je skupo, ali vrijedi. Vrijedi, ja kažem hvala svakom kogod je učestvovao. Da, evo ti sada kao domar koji si održavao ovo sve. I koja mi je sad olakšica. I koja mi je i školu krasi i sve živo. Da, ovo je baš sada došlo. Ovo je baš dječja radost. Svi prođu pa pitaju šta je ono, niko ne zna. Da, niko ne zna šta je ovo i kakav je ovo materijal, ali eto, ova škola na ovom prelijepom mjestu, na ovoj visoravni, gdje je čist zrak, zdrava djeca i evo jedna igralište, igraona, da zaista upotpunimo ovaj prelijepi ambijent. Super je, prije smo sportske dane ovdje možemo, kad su za škole, sportski dan naš, možemo po 2-3 škole sastavimo, Kula, Divić, Liplje. Ovo ćemo održavati taj sportski dan. Prelijepo. Zato što ćemo da im prkamo. Mi imamo najbolji igralište. Da, imate. To ćemo da igralište. Da, imate sada najbolje igralište. Tako da će se ovdje sada malo vratiti život u ovo mjesto. Hoće, s ovim vjeruj da hoće.
Vjeruj koliko je i prije bilo po onom betonu, su trkali, sve je to bilo one rupe. Bila si i trava niče, bude poplava, bude sve i ovo. I opet su oblase. I opet su igrali, a ne sada. Evo već vidimo ovamo mladinci sjede i jedva čekaju da mi odemo kako bi se rastičali po ovom igralištu. Sinoć je bio ovdje, ja sam dolazio u 11 sati noć ovdje kod njih. Oni sjede koji malo osjeća se gore upalili, ja im palio ovo svjetlo, nisam, isto kada sam znao da ću doći. Pa su oni malo sinoć to ostalo poduže. I evo, pred kraj smo još jednog lijepog i važnog projekta za naše mlade. Ima tu još par sitnica da se završi, što ćemo naravno svakako da snimimo, da vidite kako je to na kraju izgledalo, ali evo, pokušavamo da vam svaki put naše radove prezentiramo, da vidite kako su radovi tekli i da nije baš sve tako jednostavno i lako kako izgleda. Kad dobijemo gotov proizvod, onda je to super, ali ne pitamo se koliko se i kako vremena potrošilo i kako se došlo do tog gotovog proizvoda. Evo, mi danas ovdje imamo zaista jedno prelijepo igralište. Nekad je ovo bilo mjesto koje se izbjegavalo, a danas je mjesto okupljanja, radosti, sreće i lijepog druženja. I evo igraona za najmlađe. Dakle, klackalica za 2 ili 4 djece. Evo smo se posvetili ovdje najmlađima. Imaju svoje ljuljaškice. Stoj klupe za djecu za učenje koje će biti postavljene također na ovom platovu. Dragi moji, nekada je ovdje bila samo livada, a danas, evo, zahvaljujući našim donatorima, evo vidite ovdje jedan predivan park za malu djecu. Jedna igraona za naše najmlađe. Zaista je velika radost obradovati djecu, a naravno i njihove roditelje, jer sada djeca imaju svoj kutak gdje dolaze sa roditeljima i provode svoje slobodno vrijeme. A evo i igralište je završeno. Dakle, zaista vaša donacija i vaš trud i želja da učinite ovo mjesto pristupačnim isplatila se. Evo, kao što vidite, sve je završeno. Igraona i igralište dolaze tamo gdje trebaju. Našoj djeci, našim mladima. Hvala vam od srca na ovoj donaciji, jer ovo je prostor ne samo za djecu iz Snagova i ove škole, već prostor za sve mališane i svu djecu škole, jer ovo je područna škola, a naravno ima ih više. Dolaze tu da se igraju i da uživaju na ovom predivnom terenu. Nema odakle nisu bili dijaspora. Su dovodili djecu, dovodili. Čak i moje unuče je bilo iz Austrije tamo na onoj igraonici.
Tako da ako su bili ovdje iz Evropske unije i prošli, igrali se i bili zadovoljni. Svi su oni snimke, to će biti na svim društvenim mrežama, svi su odnijeli. Snimali baš za. Zaista, prelijepo, drago mi je, evo, i zbog ove školice, gdje će se djeca moći igrati sada. Ako donatori kad naiđu, dođu do ovoga da vide i ovo, malo ćemo i počastiti, zahvaliti se. Jeste. Drugo, ništa. Sada mi je drago da je ovo mjesto okupljanja gdje se mladi okupljaju, stari, gdje se sada ovdje radi omjer snaga između starih i mlađih, igraju se turniri. I to je vratilo neki sjaj i ljepotu u ovom mjestu i da je Bog da više ovakvih projekata, da se u što više mjesta napravi ovako nešto što će privući stanovnike tog mjesta, gdje će se i mladi i oni stariji družiti, popiti kaficu, djeca se igraju i to je ono što nam treba u stvari, što gubimo polako u ovoj Bosni i Hercegovini, a to je naše druženje i onaj naš bosanski duh, tačno. I evo, dragi moji, vidjeli ste kako je to sve izgledalo hronološki u ovom našem videu i evo vidite kako je to danas. Danas, kada smo završili i kada možemo da predamo ovo igralište djeci. Neka im služi njima i mnogim generacijama poslije njih. A vama, dragi naši donatori, da ste živi i zdravi i da zaista svaka ova pređena igra na ovom igralištu, svaki koš i svaki uspjeh ove naše djece budu i vaš uspjeh. Munira Džabija, Televizija Istina.